Poštovani gledatelji, dobrodošli još jednu epizodu emisije Priroda i društvo. U ovoj epizodi saznajemo što dovodi fotografe iz cijele Hrvatske u Svetu nedelju. Otkrivamo kako izgleda berba u našem kraju, te kako pravilno gospodariti privatnim šumama. Upoznajemo se s blagodatima brokule i donosimo prikladan recept u koji se ona može uklopiti. Ljubitelji fotografije već 6 godina okupljaju se u Svetoj nedelji na manifestaciji koju organizira fotoklub Klik. Riječ je o već tradicionalnom foto oku koji bogatim programom privlači sve veći broj posjetitelja. Jezero Orešje, nedaleko od Svete nedelje, bilo je poprište velikog skupa fotografa amatera i profesionalaca. Njih više od 300 okupilo se na 6. fotooku fotokluba Klik. Fotooko je druženje fotografa iz cijele Hrvatske i regije. Dakle, mi se okupljamo godišnje dan put u Svete nedelje. Svetu nedelju pretvaramo u grad fotografa, grad fotografije i ponudimo ovdje razne nekakve, kako se zove, manifestacije, popratne manifestacije od predavanja, radionica, evo ove godine imamo reli. Kako bi se sudionici što bolje pripremili za fotografiranje relija, pobrinuo se Morgan Matijević, nekad i sam vozač, a danas vrsni sportski fotograf. Bitno je poznati taj sport. Znači, u tom sportu je vrlo bitno, znači, putanja vozila, što se očekuje, gdje se očekuje, na koji način. Što može vozilo učiniti ili čak bilo sportaš, znači, i onda se desava priča koja je, a to da sport daje dinamiku. Ako se slika karikiram tenisač, fotografija je dobra ona koja ima tenisku lopticu i reket. Znači, moramo dati čovjeku koji gleda da vidi o čemu se radi. Ako je to bilo koji sport, znači, postoji sudionik, postoji rekvizit, postoji tema. Autosport je drugačiji. Kod nas nema varijante kao u nogometu, loše vrijeme. Ne, svako vrijeme je dobro za autosport. Autosportu treba čovjek potegnuti po par kilometara svakom brzincu za možda fotku jednu, dvije ili niti jednu. Kad to čovjek skuži, ono, to je priča slična nekom lovcu ili ribiću koji ide na svoju čeku 6-7 puta, zavadava. Ali jedan put će doći, nešto će doći. Tako je to u fotografiji. Na ovaj način on spaja dvije ljubavi tako da ga nisu pokolebale ni brojne nedaće s kojima se susreo tokom fotografiranja utrka. Ja sam razbio na raliju i glava mi je pukla tu od kamena, otišla mi je leća, ganjem snova, pao mi je torba sa kompletnom opremom u kanal od čovjeka koji je srušio nenamjerno. To je rali. To ja uvijek govorim da je vrlo sličan životu i upornosti. Većina ljudi bi tu rekao dosta, a to nije za mene, ne mogu, a ja sam onaj kontra. Ustrajan i ovome su me zvali iz organizacije ovoga, što je jedna, iskreno ću reći, jedna čast. Meni je to jedan obol nekog rada koji je bio godinama i evo samo jedna, vam reći, obveza još više, još jače i još bolje. Roman Martin pretočio je svoj hobi u životni poziv, te je uz pomoć svog posla proputovao cijeli svijet. Radi u New Yorku, a bavi se putnom ili travel fotografijom s kojom je upoznao i publiku prilikom svog predavanja. U travel fotografiji možete s travel fotografiji svrstati apsolutno sve. Ono što je ljepota toga je da se puno putuje i to je posao koji ja volim, koji radim i puno putujem, pokušavam dočarati razne lokacije na način na kojima se ljudima to sviđa i uz to sve još i educirati ljude da pokušaju nešto naučiti, da nešto dožive, da cijeli taj jedan doživljaj im ostane u lijepim sjećanjima. Volja je dobra tu, fotoaparat je tu. Evo, bili smo na predavanju o fotografiji putovanja. Evo, sad idemo malo fotografirati okolo, poslije na obradu fotografije i tako. Mislim, super je. Roman Martin fotografiranjem se počeo baviti još u srednjoj školi. U to doba teško mu je uopće bilo nabaviti odgovarajuću opremu. Pa smo fotkali sa zenitima, sa svim kaj nam je palo pod ruke, razvijali doma s crnom kavom u kupovnama, mislim, sad da ne duljim, i to je bilo jedno lijepo doba u kojem je zapravo fotografija ostala u srcu. Jedno vrijeme je bio onaj rat i ono, pa se to apsolutno od toga sve to palo u zaborav. Te nakon nekakvih situiranih
situacija, opet je fotografija došla na svoje mjesto kao hobi i eto na kraju se ispostavilo da sad od toga čovjek može živjeti. Nije nedostajalo ni sadržaja za najmlađe. Kako bi fotografiranje približili djeci, svake godine održava se niz radionica za mlađe od 16 pod nazivom Foto Okeco. Zapravo sam imala ideju zašto ne ići i onda sam odjedan put zavoljela zapravo fotografiranje i samo zabilježiti nešto u prirodi ili neke te događaje i to. Zato što je zabavno, zašto skuplja ljude koji isto to vole i zato što je zabavno zabilježiti nešto u obliku fotografije. Skupina entuzijasta koja je sve ovo organizirala osnovali su fotoklub Klik 2010. godine. Od početnih 10 članova danas su narasli na njih 60, od kojih je 40 aktivnih. A ono što nam je cilj, dakle odmoriti se od svakodnevnih briga, odmoriti se od svakodnevnih problema. Onda mi nađemo se jednom tjedno, pričamo o onom što volimo, pregledavamo fotografije, imamo predavanja, odlazimo par put godišnje na izlete, fotografskom tematikom, nalazimo posebno skrivena mjesta, radimo od toga kasnije izložbe koje opet pokazujemo ljudima. Dakle, sama promocija fotografija, ali velim nekakve, ajmo reći, bolje fotografije nama u cilju. Osnivanje fotokluba Klik značajno je doprinijelo turističkoj promociji Svete Nedelje, što se vidi na primjeru ove manifestacije. Fotografija praktički nije postojala dok fotoklub Klik se nije ovdje tu osnovao i svake godine čak i ovo foto oko koje je jedna lijepa manifestacija raste i svaki put je drukčije. Meni se osobno dopada ta jedna dinamika, osobno nisam stručnjak za fotografiju, ali barem imam jedno mjesto na koje mogu nešto više o tome naučiti. Pridonosi promociji, dolaze fotografi, ali i posjetitelji iz cijeloga, praktički iz cijele regije, iz cijele Hrvatske, a s druge strane mogu reći da su otvoreni jako i prema nama amaterima koji nemamo praktički blage veze o fotografiji, da i nešto naučimo o svemu tome. Dvoje, troje živimo od fotografije, sve su ostalo amateri. Ja kažem, i na ovo događanje su me zvali ljudi, pa mi nemamo aparat, ali nas to ne zanima. Ja rekao, nemate mobitel, pa nemamo, pa nema veze. Dakle, da nemate ništa, dođite, vidjet ćete koja vas vrsta fotografije može zanimati, pa onda će odlučiti kakav fotoaparat. Imamo puno ljudi iz Zaprešića, iz Samobora, Svete Nedelje, Zagreba, Velike Gorice, Dugog Sela, čak 10 ljudi dolazi skoro svaki utorak, tako da to je ono, stvarno smo od svuda na svima i svi se mogu priključiti. Kad se prije 6 godina pokretalo prvo izdanje Foto Oka, nitko nije ni zamišljao da će ova manifestacija poprimiti ovako velike razmjere i postati jedno od omiljenih okupljališta fotografa iz cijele Hrvatske. Berba grožđa ove godine podosta je uranila. Što je uzrok tomu i kakvo se vino očekuje, provjerili smo na OPG-u Žnidarić, gdje smo prisustvovali njihovoj ovogodišnjoj berbi. Većina grožđa u vinogradima našeg kraja već je pobrana. Vinari su ove godine krenuli u berbu nešto ranije nego što je to uobičajeno. Počeli smo početkom 10. mjeseca i tak znači u 10. mjesecu je to trajalo ili krajem 9. Nekih 2-3 tjedna je uranila berba ove godine, naspram prošle. Suša, znači nije bilo dovoljno kiše, bilo puno sunca, šećeri su visoki, zbog toga je uranila berba. U berbi su okupili 50 prijatelja i rodbine koji su im priskočili u pomoć. S nama je iskusni gospodin Joža koji je prošao već, ja ne znam koliko, berbi. Pa evo, možete nam reći, jel ovako izgleda prava zagorska berba? Pa ovako izgleda prava zagorska berba i ova godina je zbilja posebna što se tiče te kvalitete zbog samih visokih šećera. A braca je moralo zato ranije da ne gubi kiselinu. Jer ako gubi kiselinu, badava su i šećeri, ukusi su otišli. I ovo je idealno i pogotovo zato što je
ovako hladno vrijeme, da ne treba hladiti, a kad su jako visoke temperature, u preradi mošt pregori i to se osjeti u ukusi. Iako se jako dugo bavi vinogradarstvom, gospodin Joža se ne sjeća ovako rane berbe u svom životu. Da vam prah velim da ne. Toliko rano kao sad ne, ja već imam isto svoj vinograd i dugo godina berem. Godine su već došle svoje, ali toliko rano još nije bilo. Toliko rano nije bilo i ovdje je jako velika sreća što je ona pozeba nije zahvatila ovaj vinograd. Dok u mojem vinogradu je bilo jako velika kvaliteta, lijepo, zdravo, ali je bilo 50% manje. A ovdje je idealno, idealna berba. Prema prvim očitanjima, rana berba ne bi trebala utjecati na kvalitetu vina. Kak smo vidjeli doma i sva očitanja je to dosta dobro i malo sam pričao sa Franjom dole i kako su mu šećer i to sve, kako to već ide. Tako da on je jako zadovoljan i malo smo mu pričali. Prošle godine čak bilo možda malo prijavko, ove godine su odlične očitanja. Očekivanja su velika, budući da na njo vam reći prva veća berba, da smo upravili veću količinu, jer je ovo sad peta godina grožđu, znači sad bi ono trebalo dati negdje svojih 95, da ne kažem ni 100%. Malo je možda počelo, da li je tu bilo učinak mraza ili neke možda tuče, počelo je nešto malo i gnilit, ali to je ona, kak mi velimo, zdrava gnjivoća. Tako da ja se nadam da će biti sve u redu i da će biti vino super kvalitete. Nakon što se grožđe pobere, slijedi onaj kompliciraniji dio, a to je prerada. Franjo, možeš nam opisati malo proces, evo, grožđe je stiglo iz vinograda, evo, i što se sad s njim radi? Koji je daljnji tijek prerade u kvalitetno vino? Pa evo, grožđe je stiglo taman iz vinograda, dečki su vrijedni i sada nam kreće u proces muljanja, gdje se grožđe odvaja, same bobi se odvajaju od peteljke i zatim taj dio, mi kažemo trop, on odlazi u kacu gdje je jedan dio maceracije se radi, kakvih 3-4 sata. Unutra se stavlja sumpor da ga sačuva i enzimi da izvuče iz kožice sve arome koje su u kožici. Zatim kreće prešanje nakon 3-4 sata, to se odvija kasno u noć. Preša odradi svoje i zatim ide mošt u baču gdje se taloži. Nakon taloženja ide u proces fermentacije. Prema običaju, vrijedne radnike treba nakon dobro obavljenog posla i nahraniti. Berača je potrebno je dobro okrijepiti i evo, vi se brinete da ovih tu 50-ak ljudi ima šta za jest. Pa evo, recite nam malo, evo, što ste pripremili i koliko je bitno da bude i pun želudac u berbi. Pa evo, pripremamo kotlovinu. To je uobičajeno u ovom kraju, u berbama i tako dalje. Ide dvije vrste mesa, svakako ide uobičajeni sastojci beščešnjaka, luka, vina domaćega normalno. Ustoji malo vode, malo goveđe juhice fine i paprike, luka i to je to. Pored kotlovine, sudionici berbe gostili su se i odojkom. Njima ćemo posebno zaokružiti ovaj svečani ručak nakon napornog rada današnjeg. Mame su već spekle 10 vrsta kolača, tako da bit će stvarno jedna evo lijepa atmosferica i nakon same berbe. Iako je berba mukotrpan rad, kad si u dobrom društvu, ništa nije teško. Recimo da je to i jedan dio zabavljanja, ali ponajprije to je posao koji se treba odraditi u određeno vrijeme, znači dok je hladnije, dok grožđe nije toplo. Danas nas je vrijeme poslužilo, nije bilo sunca puno, tako da grožđe dolazi u sami proces muljanja i toga svega hladno. I nadam se da ljudima ne smeta ovo blato i malo kiše koja nas je zeznula i evo, nadam se da će biti sve dobro. A gledajte, ja sam imam doma i vinograd i sve i znam kak je to, tako da gledajte, ljudima se treba pomoć.
tako da ono, svakome pomogne kad treba. Šteta što je danas ovako ružno vrijeme. Inače prošle godine kad smo imali, znači kad je bilo na suncu, bilo je baš onako opušteno, svi su bili raspoloženi i baš je onako prijateljska, ugodna je atmosfera i ne smatram da niko to ne smatra da mu je to teško, da je to posao, nego je znači svima je to užitak nekakav. Sigurno da je gušt, pogotovo zato jer se čovjek muči cijelu godinu i onda ima sad ubire svoje rezultate tog rada, a i to je nama posebno zadovoljstvo koji volimo vinograde. A vinograde, ko voli, taj ne dojde samo zato da bude tu brav, da bude se zabavio, kaj to je posebni gušt u sebi, da je to ubiranje tog ploda i muke cijele godine. Plodove rada vidjet ćemo već za Martinje kad će vinari nazdraviti vinom Berbe 2017. Prema svemu sudeći, bit će to raj za nepce. U rubrici Savjeti saznajemo na koji način šumoposjednik ima pravo gospodariti svojom privatnom šumom. Tim povodom obratili smo se savjetodavnoj službi i njihovim stručnim savjetnicima za šumarstvo, koji su nadležni za unapređenje gospodarenja šumama. Iako šumoposjednici sami gospodare svojim privatnim šumama, to je potrebno obaviti na način koji je propisan uvjetima u Zakonu o šumama. Što bi značilo da šumoposjednik u svojoj šumi ne može posjeći sva stabla, niti pojedinačna stabla koja su njemu interesantna, već je taj dio odabira i obilježbe, odnosno stručno rečeno doznake stabala, zadužen stručnoj osobi. Šumoposjedniku nije dozvoljena ni sječa u manjem obimu, poput količina potrebnih za ogrijev. Ne, čak niti tada, znači Zakon o šumama je po tom pitanju strog i jasan i kaže da se u šumama sjeći samo stabla koja su predviđena, znači to jest koja su propisno obilježena. Kako bi to napravili, treba se javiti savjetodavnoj službi i predati zahtjev za doznaku stabala. U zahtjev je potrebno priložiti posjedovni list iz katastra te vlasnički list iz gruntovnice i naravno kopiju osobne iskaznice. Oba ta dokumenta i posjedovni vlasnički list ne smiju biti starija od 6 mjeseci. Službenik u savjetodavnoj službi skupa sa šumoposjednikom ispunit će zahtjev, a sam proces trajat će oko 15 minuta ukoliko su i vlasništvo i posjedništvo uredni. Potrebno je naglasiti da je postupak podnošenja zahtjeva kao i sama doznaka stabala besplatan. Nakon predaje zahtjeva, šumoposjednika se upućuje ovlaštenom izvođaču s kojim on dogovara vrijeme i mjesto izlaska na teren. Nakon što se izađe na teren i nakon što se obilježe stabla, savjetodavna služba šumoposjedniku dostavlja elaborat sa smjernicama gospodarenja te doznačnu knjižicu sa količinom obilježene drvne mase. Kada šumoposjednik primi taj elaborat, on je dužan prema njemu obaviti sječu. Doznaka za sječu stabala vrijedi 3 godine. Što znači da je stabla potrebno posjeći unutar narednih 3 godine, ne treba posjeći sve odjednom. Nakon što su stabla posjećena, potrebno ih je otpremiti nekamo. Da bismo otpremili stabla, potrebno je dobiti popratnicu također od licenciranog izvođača. Cijena popratnice ovisi od izvođača do izvođača, ali ona se kreće otprilike oko 15 kuna. Nakon otpreme dolazi posljednja faza sječe i doznake, a to je uspostavljanje takozvanog šumskog reda. Odnosno, potrebno je svu zaostalu granjevinu spustiti na razinu tla, te ju shrpiti na panjeve ili u redove kako bi se prirodno pomlađivanje moglo neometano nastaviti. Time je zaokružen proces pridobivanja drva s kojima se zatim postupa prema potrebama. I na šumoposjedniku ostaje hoće li on drvnu masu zadržati za sebe ili će ju plasirati dalje na tržište, to jest prodati nekom drugom. A za ostale nejasnoće koje će, ako će postojati dodatna pitanja vezana za drvnu masu i sječu stabala unutar privatnim šumama, javite se samo u urede savjetodavne službe. U redovno vrijeme u koje se možete obratiti savjetodavnoj službi na našem području je srijeda od 8 do 12 sati u Donjoj Pušći, te petak u isto vrijeme u Donjoj Bistri.
Stigla nam je jesena, s njom i prehlade i gripe. Kako bi se pripremili i zaštitili svoj organizam, pomoći nam može jedna super namirnica – brokula. Naša nutricionistica Sanja Ćosić upoznat će nas blagodatima i načinom pripreme ove namirnice. Brokula spada u super namirnice, pomlađuje i čisti organizam, a također je vrlo djelotvorna u sprečavanju alergija, prehlade, artritisa i raka. Poznato je da je mrkva dobra za oči, ali manje je poznato da i brokula sadrži velike količine luteina, vitamina C, beta-karotena i zeaksantina koje sprečavaju bolesti oka. Brokula je povrće koje spada u red kupusnjača, a one su poznate po tome što su bogate sumpornim tvarima koje zapravo potiču jetru da stvara enzime i na taj način nas jetra štiti od toksičnih tvari. Brokula je idealna namirnica za mršavljenje. Sadrži vrlo malo kalorija, ali puna je nutrijenata. Zbog velikog udjela vlakana i vode brzo izaziva osjećaj sitosti, bogata je proteinima koji su bitni za izgradnju mišića i sagorijevanje masnih naslaga. Brokula spada u super hranu i zbog toga je vrlo popularna na zapadu, pogotovo zbog toga što i potječe iz mediteranskog dijela Europe, pa je već od davnina poznata u korištenju u našem kuhinji. U našoj se kuhinji već dugo koristi, a karakteriziraju cvat na vrhu stabljike s cvjetnim pupovima zelene ljubičaste, žute ili bijele boje. Ako se ne ubere pravovremeno, grane se izdužuju te brokula gubi svoju nutritivnu vrijednost. Najbolje je kuhati al dente, tako da ne izgubimo hranjive tvari koje se nalaze u njoj. A bogata je vitaminom A i C, raznim fitonutrijentima, beta-karotenom, od čega se beta-karoten najviše nalazi u cvijetu brokule, dok to čak 7 puta više nego u stabljici. Jedna čaša brokule sadrži čak 3 puta više proteina nego čaša riža, ali 5 puta manje kalorija. Dobro je znati da je brokula dostupna u svako doba godine. Pristupačne cijene i stvarno nema razloga da se ne nađe na vašem sljedećem popisu za kupovinu. Iako se preporuča konzumacija svježe brokule kuhane na pari, pripremili smo za vas toplu kremjuhu od brokule, idealnu za ove hladnije dane. S ovim receptom stigli smo do kraja emisije. Gledajte nas ponovno za 2 tjedna. Lijep pozdrav!